Kad ostanemo bez riječi, nastaje tišina. Crna, duboka, neutješna. Patnja jednog postaje strah svih nas. Tada nam preostaje samo jedna, iz nepogode probuditi čudo. Iz ruševina izgraditi nove živote. Iz boli izroditi nadu. Iz tuge osloboditi snagu. Ujedinjeni, uporni, ustrajni. Djelujemo kao jedno, za sve, za život. Jer kad ostanemo bez riječi, preostaju djela.